Pjesme u noći, 22. kolovoza. Nego da uzrastemo u Krista, od koga cijelo tijelo, skupa povezano i skupa držano svakovrsnom opskrbnom vezom, prema djelotvornosti što je svakom pojedinom dijelu odmjerena, ostvaruje svoj rast za izgradnju samoga sebe u ljubavi. Efežanima 4, reci 15 i 16. Komentar. Izgleda da je apostolova misao ta da premda svako novo stvorenje može biti smatrano potpunim članom Krista i da ima sve dijelove svoje osobnosti temeljito podmazane s duhom ljubavi, ipak uza to sva se nova stvorenja trebaju prepoznati kao udovi jedni drugih i tijela Kristovog, crkve, te pokazivati jedni prema drugima sa svojim različitim naporima prema suradnji u poslušnosti volji gospodinovoj takvu ljubav, takvo pomazanje, takvo podmazivanje koje će spriječiti trenje i omogućiti da cijelo tijelo Kristovo surađuje na svom vlastitom izgrađivanju u milostima, isto tako kao i na svom brojčanom upotpunjenju. Ponovno čitamo tekst. Nego da uzrastemo u Krista, od koga cijelo tijelo skupa povezano i skupa držano svakovrsnom opskrbnom vezom prema djelotvornosti što je svakom pojedinom dijelu odmjerena, ostvaruje svoj rast za izgradnju samoga sebe u ljubavi. Efežanima 4, reci 15 i 16. Himna koju večera spjevamo je pod rednim brojem 198. Boga si i ako nikad neću bit kon, al u službi ću ostat do posljednjeg daha života mog, samo ga poznati. Svaki križ ponizno nosim ja, radujuć se mukama i otići ću u nebo primit krunu. Če me Gospodin pozvati pred svoje prijestolje,